Opet smo ponosni na naše paraolimpijce. U novu sezonu praktično nismo ni zakoračili, a već u samom startu imamo vijesti na koje zaista cjelokupna sportska javnost može biti itekako ponosna. Europsko stolnotenisko prvenstvo za osobe sa invaliditetom koje je održano u talijanskom Lignanu bilo je uspješno za naše stolnotenisače sa invaliditetom. Hrvatska heroina Sandra Pavović je u kategoriji 6 stojeći osvojila zlato. A također zlato su osvojile u kategoriji 3 sjedeće u ekipnoj konkurenciji par Anđela Muženić i Helena Dretar Karić. To su prva europska zlatna odličja za hrvatski ženski stolni tenis osoba sa invaliditetom. Do ekipnog zlata, dakle naš par je došao trijumfima na Turkinjama, Talijankama, Francuskinjama te Velikom Britanijom. A da ne bi apsolutno sve bilo u znaku djevojaka u Italiji, pobrinuli su se Dinko Obilinović i Pavo Jozić koji su do brončanog odličja došli zahvaljujući boljoj set razlici u kategoriji 6 stojeći, pobjedivši iznimno jaku Rusiju. Možda najbolji govor održao je osvjedočeni prijatelj sportaša sa invaliditetom na dočeku naših sportaša, gradonačelnik Milan Bandić. Kaže meni Sandra malo prije, kaže čovjek od sreće bi pustio suzu. Kad vidi ljude kako se bore, kako se ne predaju, kako nose u sebi pobjednički duh i mentalitet. Evo još jednom na kraju, hvala vam srca i idući tjedan dana kad nađete vremena, kad protokoli dogovore, uvijek smo to radili. To zna glasnogovornik Darko, ja ću vas primiti sa suradnicima u grad i na primjeren način vam reći hvala. Primjeren, onaj koji su Feničani davno već izmislili. Znači, na primjeren način sukladno vremenu u kojem živimo. Vi ste to zaslužili. Hvala vam. Svi naši uspješnici zaslužuju pohvale. Pohvale idu i Hrvatskom paraolimpijskom odboru, koji je omogućio da našim sportašima u oči prvenstva ništa ne nedostaje. Kad se male ruke slože, medalje je teško da Hrvatsku preskočit može. Šala mala, ali definitivno posebna emocija je bila zlato. Prvo pa zlato naše Sandre Pavović. Koliko truda, koliko životne muke i opet zlato. Svaka čast majstorice, naša Gaga Brkić razgovarala je sa hrvatskom uspješnicom. Sandra, iskrene čestitke, povratak s europskog prvenstva zlata oko vrata. Hvala, da. Najbolji mogući scenarij, definitivno. Ne samo ja, nego i naše cure ekipno, što je stvarno veliki rezultat i veliko iznenađenje dečki koji su treći na europskom prvenstvu, isto veliki rezultati. Kažem, presretni smo, ovo je, stvarno smo si jedan, vjerojatno najveći uspjeh uz Hrvatskog paralimpijskog odbora, odnosno stolnog tenisa. Puno mi znači ovaj parasport, puno više nego što sam očekivala. Počela sam oprezno, nisam znala šta mogu, gdje ću biti. Moram priznati da su u svojoj kategoriji puno lošije kreće nego sve moje suparnice. Stvari, to je najveći problem i zbog toga sam bila onako dosta oprezna i pristupila sam full profesionalno, ali malo sa strahom, međutim pokazalo se stvarno da ja to mogu, da mogu igrati stoječki u svojoj kategoriji, da mogu pobjeđivati paraolimpijsku pobjednicu već 3 puta za redom. I moram priznati da sam ponosna i na sebe i na cijelu ekipu HPO-a što vjeruje u mene i trenericu koja me cijelo vrijeme bodrila i cijelu ekipu koja su stvarno bili fenomenalni. Očekivala si, rekla si, pa eto sljedeće natjecanje, svjetsko prvenstvo možda? Pa ja uopće neću biti skromna i reći da idem na zlato. Znači medalja u najmanju ruku, ali ja to mogu. Samo naravno traće jako puno treninga, traće jako puno pripreme, tempiranja forme. Znači najvažnije da se ne ozlijedim. Jako puno toga se u stvari mora poklopiti da bi sportaš bio u određenom trenutku najbolji, a ja ću to morat. Znači ja ću morat biti najbolja, ono što odigrat sve što ja mogu, ali vjerujem da je to moguće dostići. Konkurencija je velika. Pa konkurencija nije toliko velika kao da sam bila u pravom sportu, ali je strašno, strašno naporno meni to igrat, jer sam na nogama jako puno, jer strašno puno treniram, tako da ovo se sve što napravim vrijedi dupla. U studenom će vas primiti predsjednik Josipović, sprema se natjecanje s njim. Smo mi u dobroj formi, nadam se da i predsjednik, jer treba će mu dobra forma za nas. Pa ja vjerujem da smo u toj domeni ipak malo bolji. Tu je i dečko koji te bodri stalno je uz tebe, velika podrška. A je velika, bio je cijelo vrijeme na prvenstvu Europe, podrška velika na tribinama, najglasniji. Hvala ti.